večeras u Dnevniku pogledajte. Croatia Holmatro Rescue Challenge ponovno se održava u Karlovcu. Dobrovoljno vatrogasno društvo Vrhovac organiziralo dane otvorenih vrata, održani trening dječjeg podmlatka. Otvoreno je 7. izdanje filmskog festivala Fuse. Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Velik broj vatrogasaca iz cijele Hrvatske, ali i šire, okupio se danas u Karlovcu. I to kako bi sudjelovali u međunarodnom natjecanju spašavanja u prometnim nesrećama. Natjecanje koje traje 2 dana u našem se gradu organizira drugi put. Svečano je otvoren Croatia Holmatro Rescue Challenge u Karlovcu. Ovo natjecanje odvija se već 2. godinu zaredom u Karlovcu i na međunarodnoj razini. Ukupno 32 ekipe iz cijele Hrvatske, ali i Austrije, Češke te Bosne i Hercegovine pokazat će svoje znanje i vještine u spašavanju unesrećenih u prometnim nesrećama. Ovim natjecanjem pripremaju se za višu svjetsku razinu koja će se održati u Portugalu. Vrlo smo ponosni na činjenicu da su uložili napore kako bi organizirali ovo natjecanje pod okriljem Svjetske spasiteljske organizacije danas ovdje u Karlovcu i kako je njihovim naporom Hrvatska postala članicom te Svjetske spasiteljske organizacije koja okuplja zemlje i vatrogasce diljem svijeta. Ove godine će nas predstavljati na svjetskom prvenstvu u Portugalu, tako da je ovo na neki način i priprema za odlazak u Portugal. Ukoliko budu ostvarili dobar rezultat, a u to uopće ne sumnjamo, nadamo se da će Karlovac biti u mogućnosti 2028. godine uz podršku svih nas ovdje, odnosno institucija koje predstavljamo, organizirati svjetsko prvenstvo Svjetske spasiteljske organizacije. Božinović je također nadodao kako su vatrogasci ti koji uglavnom prvi izlaze na teren, a ovo natjecanje samo je dodatno pokazivanje njihovih znanja, vještina i spretnosti prilikom spašavanja unesrećenih ljudi u prometnim nesrećama između 2 automobila. Danas ćemo ovdje vidjeti različitih 30 situacija, vidjet ćemo kako se vatrogasci snalaze, procjenjuju situaciju i pristupaju izvršenju određenog problema. Dakle, to je ono što krasi naše vatrogasce, što svakom problemu priđu stručno i znaju kako to najbolje učiniti, ne ugrožavajući živote i onih stradalih, jer tu moramo paziti da se ne ugrozi život i vatrogasca, ali niti onoga stradalog u prometnoj nesreći. Dakle, ova suradnja sa hitnom medicinskom službom je na najvišoj razini i ona se i pokazala kada se ispašavao vrlo brzo naš kolega Denis prevozio u bolnicu u Zagreb. Međunarodni suci ocjenjivat će nastup svake ekipe, a njih 6 dolaze iz Velike Britanije, Irske, Španjolske, Portugala i Rumunjske. Iako je ovo natjecanje namijenjeno specifično spašavanju u prometnim nesrećama, vatrogasci su spremni i za protupožarnu sezonu koja nam nastupa. Pred nama je protupožarna sezona, dakle 11. lipnja ćemo glavni napor protupožarne sezone otvoriti u Divuljama. Pokrenut ćemo prve dislokacije, to u Divuljama i na Zvekovici, znači vatrogasci grada Zagreba, grada Osijeka u Divulje, vatrogasci Bjelovarsko-bilogorske županije u Zvekovicu dolje kod Dubrovnika. Dakle, to će biti početak. Druge dislokacije će krenuti ovisno o vremenskim uvjetima. Sve smo malo odgodili, zašto trošiti novac ako to nije potrebno. Krenut će negdje oko 20. lipnja, tako da ćemo u razmaku od po 15 dana vršiti smjene i naravno procjenjivati i biti u suradnji naravno sa zračnim snagama i svim drugim subjektima. Dakle, u ovom trenutku 4 kanadera su spremna, 5 traktora, 5. kanadera očekujemo do kraja mjeseca lipnja. Dakle, evo, te sve pripremne radnje su izvršene, kao i one pripremne radnje svih subjekata iz programa aktivnosti Vlade Republike Hrvatske. Tucaković je najavio i 2 vježbe vatrogasaca, a održat će se na Rabu i u Varaždinu. Pohvalio se činjenicom da su hrvatski vatrogasci postali članicom Svjetske organizacije spašavanja, te naglasio kako je Hrvatska vatrogasna zajednica za ovo natjecanje izdvojila 12.000 eura, ali da će popratiti i tim u Portugalu sa 14.000 eura. Krenulo je popločavanje Radićeve ulice. Na ulazu u Karlovačku zvijezdu od strane Korza postavljeni su prvi blokovi koji bi se trebali pružati cijelom duljinom Radićeve ulice, ali i u dobrom dijelu sporednim ulicama.
Drugi dio će biti asfaltiran. Zvijezda će tako dobiti novi sjaj. Spomenik žabi više nije na spoju Radićeve ulice i šetališta doktora Franje Tuđmana, već na čuvanju kod karlovačkih vatrogasaca. Spomenik je uklonjen zbog vrlo skorih radova na opločenju Radićeve ulice. Privremeno će biti pohranjen u spremištu javne vatrogasne postrojbe Karlovca, a kada radovi završe, žaba će svoje mjesto naći na novoj lokaciji. Povodom manifestacije Dani otvorenih vrata udruga, dobrovoljno vatrogasno društvo Vrhovac otvorilo je svoja vrata posjetiteljima. Mogli su pogledati vatrogasna vozila i opremu te novo uređene prostorije vatrogasnog doma. Organiziran je i trening dječjeg podmlatka, a manifestaciju je prigodnim pozdravnim govorom otvorio predsjednik društva. Više pogledajte u prilogu. Gašenje požara težak je i opasan posao koji se primarno povezuje s vatrogascima, ali oni također pomažu prilikom prirodnih nepogoda. Izvlače ljude zarobljene u vozilima nakon prometnih nesreća, dovoze vodu na lokacije gdje je nema itd. U Hrvatskoj dobrovoljna vatrogasna društva imaju dugu tradiciju, a članovi na teren izlaze danonoćno i jedina im je plaća zadovoljstvo i ponos što su nekome pomogli spasiti život ili imovinu. To vrijedi i za DVD Vrhovac koji se ponosi svojim mlađim generacijama. Koliko imaš godina? 5. Je li imaš već iskustva ovdje sa vatrogascima? Jel si već tu prije dolazio? Jesam. I kako ti je danas ovo što si sudjelovao na ovim igrama i ovom što smo vidjeli? Dobro. Dobro ti je. Jesi već se puno puta ovako nešto vježbao? Jesam. Koliko imaš godina? 7. 7. I jel bi htjela u buduće možda biti vatrogasac? Da. Dobrovoljna vatrogasna društva često su glavna središta lokalnih sredina. U Vrhovcu su tradicionalno održali dan otvorenih vrata kako bi zainteresiranima predstavili čime se bave. Evo, mi već 5 godina sudjelujemo u danu otvorenih vrata. Naša djeca, naše žene vatrogaskinje i operativni članovi izlože kompletnu opremu koju imamo. Znači, imamo 2 vozila, jedno novo koje smo prošle godine dobili od grada Ozlja donacijom, ajmo reći, otplaćuje se kreditom grada, a i kombi vozilo koje smo kupili. Uglavnom, društvo djeluje na način dobrovoljnog rada. Volonterskih sati, koji stvarno imamo puno, puno, puno. Mi smo ove godine uredili kuhinju i prostor šanka u vrijednosti 35.000 eura. Od toga je 99% novaca donirano od naših građana i sponzora. Čulik je izjavio kako ljudi prepoznaju i poštuju zalaganje dobrovoljnih vatrogasaca, a veći broj njih također se želi sudjelovati u organiziranim akcijama. Naša dječica se odazvu, naprave vježbu, pokažu ljudima, izrecitiraju im nešto, slikice nacrtaju dan prije i uglavnom predstavljamo se da ljudi vide da postojimo, a stvarno smo jedno od najaktivnijih društva, a to će vam potvrditi neki drugi, na području grada Ozlja. DVD Vrhovac broj 100 članova, a najuporniji dolaze kasno navečer nakon posla kako bi odradili dio satnice oko zidarskih i fasaderskih radova. Posebno su istaknuti najmlađi članovi. Dugi niz godina radimo sa djecom da iz generacije u generaciju djeca ostaju i samo novi dio djece dolazi. Rijetko ko da nam se baš ispiše da ode, svi su sretni, zadovoljni i samo čekaju tu novu razinu da isprobaju još neke nove stvari, tipa kad prođu iz pomlatka u mladež. I stvarno vidim koliko su sretni i koliko uživaju u tim svim vježbama koje imamo. Njih 9 se okuplja i trenira kako bi išlo na natjecanja. Sami dio vježbe su 3 staze od kojih znači se pune brentače vodom i onda se pumpa u cilju da se sruši meta. Ferenac je dodala kako djeca također vježbaju štafetu gdje predaju vatrogasnu mlaznicu i trče u krug ili na ravnoj traci. Mladež od 12 do 16 godina ima puno složenije i kompliciranije vježbe u kojima sastavljaju cijevnu prugu, preskaču prepreke, vežu čvorove, razdvajaju opremu i slično. 5. godinu za redom DVD Vrhovac vrlo uspješno se uključuje u manifestaciju koju organizira Ured za udruge Vlade Republike Hrvatske, Dani otvorenih vrata udruga. Zaista jedna jako dobra prilika da se lokalna zajednica, se građani upoznaju
ne samo sa onim što radi DVD Vrhovac, nego i ostale naše udruge. Jako smo ponosni na njih, ne samo što su vrlo aktivni u svemu onome što im i zakon propisuje, dakle zaštita od požara, nažalost u novije vrijeme i zaštita od poplava, raznih drugih sanacija šteta od raznih drugih nevremena. Oni su ti koji okupljaju stanovništvo ovoga kraja, čuvaju tradiciju, kao i ostali naši vatrogasci. Bošnjak je istaknula rad s mladima koji će nastaviti aktivnosti sadašnjih vatrogasaca. Dodala je kako su također uspjeli prikupiti sredstva za obnovu krovišta vatrogasnog društva oštećenog tučom. Bila je to velika investicija zaista, ali prijeko potrebna. Isto tako, sigurno je predsjednik već naveo šta su sve, da je bilo uređenje kuhinje i još evo, uz pomoć ne samo ovih sredstava koja sam nabrojala, nego uz pomoć brojnih sponzora, a to je samo nagrada evo, i dokaz kojim sponzori i svi građani evo, nagrađuju sve ono što oni tijekom godine rade. Ljubav prema vatrogastvu prenosi se s koljena na koljeno i nije neobično da su u jednom dobrovoljnom vatrogasnom društvu po tri i više generacija jedne obitelji. Imamo, kako vidite, prekrasnu mladež za koju se je vrijedno boriti, a imamo i prekrasne žene. Mi to ne bi svojim vatrogascima mogli napraviti, danas nema, ali stvarno imamo ženske koje su voljne volontirati i pomoći. A ovim putem, ko bi to gledao, zahvalila bi se, vidjeli ste, kuhinju ste snimili i to je sve novo napravljeno. To su sve naši mladi vatrogasci ostavili sate i sate tu, a jesu i naši Vrovčaki dali koliko su mogli. Odvojili, sabrali smo i napravili, platili, nikom nismo niš dužni ostali, a ja mislim da bi tako išlo i dalje. Članovi DVD-a Vrhovac planiraju još urediti fasadu na donjem dijelu doma, napraviti novu hladnjaču i urediti salu. Poručili su da se rad vatrogasaca treba cijeniti i da im može pomoći svatko tko to želi, a dotle će nastaviti suočavati se s požarima, prirodnim nepogodama i svime što im je u sklopu posla kojem se nesebično posvećuju. Povodom proslave Dana župe u Crkvi Presvetog Srca Isusovog održana su misna slavlja. Svete mise u okviru duhovne pripreme za svetkovinu Presvetog Srca Isusova prethodno su raspoređene od 4. do 6. lipnja, a večernju svetu misu sinoć je predvodio pomoćni biskup zagrebački monsignor Ivan Šaško. Blagdan Presvetog Srca Isusovog slavi se u petak nakon blagdana tijelova, a ova pobožnost je istaknuto obilježje suvremenog katoličanstva. Srce je postalo simbolom uzvišene Kristove ljubavi, uglavnom u europskoj civilizaciji, a veći broj vjernika župe Presvetog Srca Isusovog okupilo se u crkvi kako bi tradicionalno proslavili svoj dan. Tom prilikom je monsignor Ferdinand Vražić održao propovjed o Kristovom raspeću i kako mu je rimski vojnik kopljem probio bok, nakon čega je potekla krv i voda. Monsignor Ivan Šaško detaljnije se osvrnuo na propovjed. Dramatičan i ujedno blistav prizor, jer Krist u bolnome iskustvu smrti objavljuje snagu svoje beskrajne ljubavi. Njegov otvoren bok već je uvod u dar uskrsnuća, jer navješta, jer ostvaruje otajstvo života koji izvire iz Kristove smrti. Krv i voda simboli su snage života koja može otvoriti prolaz kroz zid smrti, ali njegov otvoren bok govorljiv je znak ljubavi bez mjere, ljubavi koju svi tražimo i za kojom čeznemo. Šaško je podsjetio na dosadašnje molitve, pjesme i psalme koje u vjernicima bude nadu u uskrsnuće. Napomenuo je kako je probodeno srce izvor pravde, ljubavi i dobrote, pri čemu je tijekom propovjedi spomenuo Isusov susret sa ženom iz Samarije koja je došla na Jakovljev zdenac. Da Isus u razgovoru sa ženama redovito odmah govori o bitnome, bez zadrške, koju više pokazuje raspravljajući s muškarcima. Isus ističe ženski genij, posebnost njihova jezika osjećaja, velikodušnosti, strepnja i traženja nosivih razloga za življenje. On ne traži znakove krivnje, nego znakove dobra i ističe ih. Dobro si rekla, istinito je to što govoriš. On poznaje ranjenosti svakoga čovjeka.
Isus pomaže shvatiti ženi iz Samarije što je uistinu potrebno, a to je ljubav kojom je voljena zbog onoga što i tko ona jest, rekao je Šaško. Tijekom propovjedi je istaknut motiv srca, a Kristovo je srce slikovito opisano kao zdenac iz kojeg vjernici mogu crpiti vodu. U Svetome pismo srce je vrelo duhovnog života, ali ne u romantičarskom poimanju, ne tako. Jer srce je osobito u Starome Zavjetu povezano i sa zlom, s pokvarenošću. Dakle, nije posrijedi samo slika svježine, čistoće, nego i zagađenosti, otrovnosti. Srce nije viđeno samo kao mjesto ljepote, mekoće, toplote i sućuti, nego i kao središte sukoba, previranja, nejasnoća, krutosti, hladnoće i bešćutnosti, zabluda i zloće. Pre takvim opisima srca moglo bi se pomisliti da Biblija širi pesimistički pogled na čovjeka, izjavio je Šaško. Međutim, istaknuo je kako je govor o srcu govor o središtu življenja, jer je ono vitalni organ za tjelesni i duhovni život. Čovjek bez srca ne može živjeti jer samo ljubav preobražava svijet. U suvremenom društvu se čini da je ponizan čovjek zapravo nevrijedan, da nema dovoljno snage, ali ta snaga često prelazi u oholost, u prkos. Zato zahvalimo Gospodinu što i večeras možemo crpiti s radošću s izvora spasenja, tu gdje ostaje živjeti svježina za svaku našu ustajalost, tu gdje živi novi polet za svaki naš umor, tu gdje se odmaramo upravo u zagrljaju Boga koji želi vratiti, obnoviti i uputiti nas prema vječnosti. Čuvajmo svježinu ljubavi i sve drugo imat će svježinu. Vjernici poznaju vrijednost Isusovog srca, darovanog od Oca za otkupljenje grijeha. Župljani su se misnim slavljem ponovno podsjetili na tu važnu poruku, a nakon mise održano je zajedničko druženje u dvorištu pastoralnog centra crkve. U nacionalnom svetištu Svetog Josipa u Karlovcu slavi se 337. obljetnica izbora Svetoga Josipa za zaštitnika Hrvatske i peti nacionalni susret članova molitvenog vijenca Prečistog srca Josipova. Jutarnje misno slavlje predvodio je pater Sebastijan Šujević, provincijal Hrvatske pokrajine Družbe Isusove, a pjevanje su animirali članovi policijske klape Sveti Mihovil. Svečano je obilježena 337. obljetnica izbora Svetog Josipa za zaštitnika Hrvatske, a ujedno i peti nacionalni susret članova molitvenog vijenca Prečistog srca Josipova. Uz pobožnost Svetom Josipu i euharistijskog slavlja održano je i euharistijsko klanjanje te tradicionalno zajedničko druženje vjernika u dvorištu svetišta. Misu je predvodio otac Sebastijan Šujević, provincijal Hrvatske pokrajine Družbe Isusove, a u propovjedi se osvrnuo na važnost Svetog Josipa u vjeri. Koliko moćnog zagovornika imamo na nebesima. Zamislite koliko je Sveti Josip zbog svega ovoga morao biti ljubljen od Oca Nebeskoga, da je njega odabrao da bude zaručnik Blažene Djevici Mariji, da bude na ovoj zemlji Otac Isusov. I koliko je te ljubavi onda i primio od Marije i od Isusa. Ta ljubav je snaga njegova srca. Ta ljubav je i preobražaj moguć koji se može dogoditi u našim srcima. Pogotovo kada u pomoć zazivamo i njega kao našeg zaštitnika, kao prenositelja vjere. Naglasio je i tri Josipove kreposti, poslušnost, poniznost i pokretljivost. I on je živio život kao svaki čovjek. Imao je teškoća, ljudi su ga i povrijedili, imao je i nekih i trauma i rana. Gospodin dolazi i svojom milošću prvo njega osposobljava da bude potpuno sposoban, da bude potpuno prožet i podržan od nebesa.
tako djeluje i na nas. Prva milost koja od Gospodina dolazi jest na našu nutrinu, da nas Gospodin očisti od grijeha, da nam iscijeli rane, sve ono što nam je grijeh i drugi ljudi povrijedili nas, a i mi sami, da nas ozdravi i onda da nas osnaži, da možemo biti pronositelji njegove ljubavi, njegove ljepote, njegova života. Sa zajedničkim molitvama vjernici su se družili u dvorištu svetišta Svetog Josipa. No ovo ipak nije kraj aktivnosti planiranih za ovu proslavu. Već sutra u nedjelju održat će se i pobožnost Svetom Josipu, te još jedna sveta misa koju će predvoditi Monsignor Giorno Linqua, apostolski nuncij u Republici Hrvatskoj. Karlovačka županija sve je popularnija destinacija kod turista, a posebno privlači bicikliste. Je li naša infrastruktura dovoljno dobra te ima li mjesta za napredak, doznajte u sljedećim minutama. Prema određenim istraživanjima koje analiziraju stavove i potrošnju turista, može se zaključiti da se među aktivnostima tijekom boravka u središnjoj Hrvatskoj svaki četvrti turist smatra cikloturistom. S obzirom da je Karlovačka županija prošle godine ostvarila približno 350 tisuća dolazaka, kada je riječ o cikloturizmu, možemo govoriti o više desetaka tisuća turista. Kod nas turisti najviše prepoznaju aktivnosti na otvorenom, između ostalog i cikloturizam, koji predstavlja jedan od bitnijih motiva dolaska turista u Karlovačku županiju. To je naravno u kombinaciji sa prekrasnim prirodnim i kulturnim znamenitostima, dakle prirodne ljepote poput naših rijeka i jezera i općenito svih aktivnosti koje se odvijaju na njima. I cikloturisti zapravo dolaze ili u vlastitom aranžmanu sa biciklima ili dolaze kao autogosti i onda koriste bicikle prilikom svog boravka u Karlovačkoj županiji. Premda su biciklisti uglavnom zadovoljni s infrastrukturom u županiji, ipak dijelova koji su popularni među biciklistima nisu uređeni ima. U tu neslavnu skupinu pripadaju i Zagrebačka cesta na Ilovcu, Donje Mrzlopolje ili glavna cesta od Karlovca prema Slunju, dok su Riječka cesta, cesta prema Ozlju ili Krašiću u dobrom stanju. Problem je da je jedan cesta prema Dugoreci i normalno i ova stara Zagrebačka, mislim to je isto da je jedan stvar jedan. Tako, tu je najveći promet. Intencija da se izbjegavaju glavni državni putevi poput ceste D1, D3 i D6 i želimo preusmjeriti taj cikloturistički promet izvan glavnih državnih prometnica, jer one su prvenstveno namijenjene za cestovni promet automobila, dakle vozila, a cikloturisti bi trebali ipak koristiti nekakve sporedne puteve koji su u konačnici ljepši za njih same, ali i sigurniji s druge strane, tako da u pravu ste, Karlovačka županija je trasirala preko 2000 km cikloturističkih puteva, iako se velika većina tih puteva odnosi na državne prometnice ili županijske ceste ili lokalne i općinske. Ruralni dijelovi su znatno popularniji od prigradskih. Možemo istaknuti Nacionalni park Plitvička jezera, koji iako se administrativno nalazi na području druge županije, Ličko-senjske, ali i taj val turista dolazi s ove strane, od strane Zagreba i najveći broj noćenja se upravo ostvaruje na tom kontaktnom području Plitvičkih jezera, koji uključuje Rakovicu, Saborsko, Slunj, pa čak i Karlovac. Dakle, turisti odsjedaju u udaljenim mjestima i posjećuju Plitvička jezera. Tu je prekrasna rijeka Mrežnica, ali i ostale korona dobra i Kupa. Karlovačka županija provodila je projekte s ciljem jačanja upravo cikloturizma, pa su već odrađena trasiranja ruta, postavljeni su prometni putokazi. Neki putevi su sanirani i uređeni. Postavljena su i uređena cikloturistička odmorišta. Postavljene su infotable za bicikliste s naznačenim biciklističkim rutama i atrakcijama, javne servisne stanice za bicikliste te brojači biciklističkog prometa diljem županije. Sve to pridonijelo je većem biciklističkom prometu. Pa koliko vidimo, dosta je dobar. Ljudi dolaze od svakud. Mi kao klub pokušavamo s našim biciklijadama to sve još oživiti, osmisliti to već godinama i kad god izmišljavamo i nešto novo, tako da radimo na tome. Sretnemo puno ljudi koji se sami voze, recimo koji nisu naši članovi, ljudi se vole voziti na biciklima, ima puno vidim, bračnih parova i ovako i neka ekipa, obitelji se voze sami, oni vole žele sami uživati.
Samo dio projekata koje županija ima još u planu provesti, a odnose se na cikloturizam, su izgradnja kampa u Lasinji, bajk parkova u Rakovici i Josipdolu, vidikovac u Modrušu, uređenje odmorišta kod centralne partizanske bolnice na Petrovoj gori. A želja im je i raširiti sustav javnih bicikala i u drugim gradovima županije, osim u Karlovcu. Otvoreno je sedmo izdanje filmskog festivala Fuse, Film Under Severe Experiment, koje se ove godine održava u kinu Edison, od 7. do 9. lipnja. Na festival je pristiglo čak 518 filmova iz cijeloga svijeta, a u natjecateljskom programu za prikazivanje ih je odabrano 35. Posjetitelje uz natjecateljske projekcije očekuje i bogat popratni program. Hibridni pristup filmu odnosi se na kombinaciju različitih filmskih rodova kao što su dokumentarni, igrani, animirani ili eksperimentalni. Na taj način mogu nastati vrlo kreativni radovi koje gledatelji često nisu u prilici vidjeti. Karlovački filmski festival Fuse omogućuje besplatan ulaz posjetiteljima koji mogu gledati upravo takve filmove, koji svojom sažetošću i maštovitošću potiču na razmišljanje. Festival organizira Kinoklub Karlovac uz suorganizaciju i podršku Kina Edison, u kojem će se ova tri dana održavati projekcije. Večeras otvaramo festival sa kratkometražnim filmom Ice Skin, prošlogodišnjim pobjednikom, i osim toga dolazi nam jedna filmska poslastica u režiji Damira Čučića, ujedno i prvog člana žirija na prvom izdanju filmskog festivala Fuse, njegov film Polako nikuda. Tijekom tri dana sve projekcije će biti besplatne i u stvari pozivamo svu publiku, posjetitelje, građane i građanke Karlovca da dođu, da uđu u Kino Edison, da pogledaju filmove koji možda izlaze iz nekog okvira klasičnih narativnih filmova pa dožive i nešto novo. Eksperimentalne filmove na festivalu kreirali su mladi autori od 18 do 35 godina, a neki od njih došli su na otvorenje iz različitih dijelova Europe. Naša selekcijska komisija, koju su činili Vedran Šuvar, Saša Poštić i Eva Basta, su selektirali ovaj program koji će publika moći pogledati kroz ova tri dana. Osim u dvorani Kina Edison, moći će pogledati te filmove i online. Ove godine dodjeljujemo 4 nagrade. Glavna nagrada Fuse Grand Prix, nagrada za najbolji vizualni doživljaj, nagrada za najbolji zvučni doživljaj, i to će dodijeliti članovi stručnog žirija. Ove godine u sastavu Lucija Strugar, Mladen Čapin i Ivor Glavaš. A osim toga, publika isto može sudjelovati u nagrađivanju filmova. Imat će obrasce putem kojih mogu glasati za svoj najdraži film ove godine, pa ćemo dodijeliti nagradu publike. Stručni žiri na svakom festivalu ima zahtjevan zadatak ocjenjivati filmove po zadanim kriterijima. Pa ovo mi je prvi put da sam na ovom festivalu, tako da ću zapravo tek vidjeti kakvi su filmovi. Inače se bavim montažom, tako da uvijek gledam zapravo prvo i taj neki aspekt montaže i vizualni stil i zapravo kreativnost i nešto inovativno kod autora. Sve idem trenutno na slijepo, tako da vidjet ćemo, veselim se, mislim da će biti jako zabavno. Koliko sam čula prijašnjih godina, bili su jako dobri filmovi, tako da vjerujem da će i ove godine biti. Strugar je izjavila kako misli da je dobro za ljude da dođu pogledati kratkometražne hibridne filmove na festival, jer tako nešto neće vidjeti na televiziji. Jako je zanimljivo gledati kada autori spajaju različite žanrove i tipove filma i kad spajaju, kad radite hibridne filmove, i mislim da generalno je to super iskustvo da i ljudi sami vide da kao je film puno više od onoga što gledamo svakodnevno na televiziji. Pa na ovom festivalu su kratkometražni filmovi i to je isto super zato što po meni neki put da je kratkometražni film teže napraviti nego dugometražni, jer u malo vremena treba ispričati nešto jako dobro. Financijsku potporu festivalu pružaju Zaklada Kultura Nova, Grad Karlovac, Hrvatski audiovizualni centar i Društvo hrvatskih filmskih redatelja. U subotu 8. lipnja na redu su dvije natjecateljske projekcije, a kao dio popratnog programa posjetitelji mogu doći pogledati rezultate radioničkog programa u Društvenom centru Prostorija. Zatvaranje festivala i dodjela nagrada održat će se u nedjelju u 17 sati. Djelomice sunčano i većinom suho te vruće i sparno. Na večer i u noći na ponedjeljak uglavnom na sjevernom Jadranu mjestimice kiša i pljuskovi s grmljavinom.
Vjetar slab do umjeren jugozapadni, a na Jadranu će zapuhati umjereno jugo. Najniža temperatura zraka od 14 do 19, na Jadranu od 18 do 23 stupnja. Najviša dnevna između 28 i 33 stupnja. Vozit će se uz povoljne uvjete u većem dijelu zemlje. Očekuje se pojačan promet na gradskim cestama, obilaznicama, pojedinim dionicama autocesta, cestama u priobalju te na pojedinim graničnim prijelazima. Poštovani gledatelji, hvala na pozornosti i doviđenja.